Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Nadam se da ste od posljednje emisije uistinu imali svih ovih dana smiješak za sve. Osobito za one koji nas najviše trebaju. Jer hvala vam na podršci, na komplimentima, na zahvali za moje gošće i za moje goste iz prošle emisije. Dakle, predstavnike udruge Smiješak za sve i za Centar za rehabilitaciju Stančić. Posebna pusa dragom Peri, kojem sam obećala javno, a sada evo još potvrđujem, obavezno prvo kavica u Stančiću, sad čim bude malo toplije, pa ćemo onda dogovoriti da nešto i konkretno radimo. Dakle, on je rekao da je najbolji u metenju, da voli skupljati lišće. Ja ću doći kad bude možda vrijeme da zajedno sadimo cvijeće. U svakom slučaju hvala vam od srca svima koji ste se javili, koji osjećate tu silnu potrebu da senzibiliziramo javnost i da rušimo predrasude, one najgore predrasude i barijere koje su u glavama, ponajprije u glavama, a onda i u srcima ljudi. Puno smo se družili ovih dana, puno smo snimali, puno smo surađivali i obilježavali prije svega Dan Narcisa, kojima smo senzibilizirali javnost o svima našim dragima koji su oboljeli od raka dojke. A isto tako, nedavno smo proslavili i ljubičasti dan, podsjećajući se da je sve više naših dragih sa epilepsijom i koliko je važno da puno o tomu učimo, da puno znamo i da zapravo jednostavno nam bude stil življenja da svakome onome koji ima bilo koji problem, da se mi prilagodimo i da pitamo gdje i kako, na koji način mogu pomoći. Baš kao što su nam i savjetovali iz udruge Smiješak za sve. Ovdje sam tu, sada, radi tebe, jer me ti trebaš. No vratimo se ljubičastom danu. Ponajprije jer želim zahvaliti sjajnoj Eleonori Hezonji, koja je gotovo 8 godina pokazala kako može kraljevski živjeti sa epilepsijom ako uz sebe ima sjajnu obitelj. Ona je majka trojice sinova, ima sjajnog supruga, ima obitelj koja joj daje bezrezervnu podršku i ljubav. I naravno ima partnere u stručnjacima, odnosno u liječnicima u Kliničkom bolničkom centru Zagreb na Rebru. Dakle, pogledajmo kako je bilo na obilježavanju ljubičastog dana, naravno sa glavnom ulogom naše drage Eleonore Hezonja. Prvo sam se htjela zahvaliti mojoj obitelji, znači mojem mužu, mojim roditeljima divnim i mojim 3 prekrasnih sina, koji da njih nema ne bi danas bila ovdje i ne bi mogla napisati ovu knjižu. Znači njihova podrška, njihova ljubav, njihovo vjerovanje u mene je mene dovelo do toga da sad danas stvarno zdrava, pozitivna osoba. Druga stvar, htjela sam se zahvaliti svim drugim doktorima na Rebru i u Dubrovniku koji me vode. Jer oni su iza mene, oni su u mene vjerovali, oni su mene slušali, oni su meni davali podršku, motivaciju da ja to mogu, da to svi mi možemo. Imao život prije epilepsije i život poslije epilepsije. Znači, moj život poslije epilepsije počinje, znači, kad sam iz Dubrovnika prebačena u Zagreb. Počinje ovdje, znači, počinje ta prava borba. Znači, kad ste vi svjesni već svega, što ste prošli, što je bilo, i sad ide borba za sutra. Znači, ja ne znam što će biti sutra, ali danas radim, znači borim se da mi sutra bude bolje. Od fizikalne terapija, od prilagođavanja na tu terapiju koju imam, znate, budete umorni, malaksali, dobivate napade koji vas izmore, jako izmore, znači iza toga je pacijent jako umoran, znači govorimo o sebi, jako umoran, malakso, jake glavobolje. Samo je gipsu što meni zakompliciralo. Prvo sam bila prebačena na KBC Split, a potom na KBC Zagreb na Rebro i me tada primila profesorica Sanja Hajnšek, koju ovog puta zahvaljujem i pozdravljam. I gdje smo mi krenuli, znači, sa tumornom terapijom, sa fizikalnim terapijama, sa ponovnim vraćanjem u koloteče normalnog života. Nakon nje je preuzela profesorica Željka Petanji-Gađe, znači moja anđelna zemlja, ja je zovem stvarno, to je osoba velikog srca, toliko plemenita, toliko predana pacijentima. Postoje generalizirani toničko-klonički napadaji, to su grand mal napadaji prilikom kojih
osoba izgubi svijest, krikne, padne, grči se, to izgleda jako dramatično, može se nekontrolirano pomokriti, ide je pjena na usta. Nakon oko 1 minute osoba dođe k svijesti, dalje je smušena. Prilikom toga, koliko je god moguće, iako je jako teško, treba ostati smiren. Treba osobu kada prođu ti grčevi kontrakcije postaviti u bočni položaj, staviti nešto mekano pod glavu, ne gurati ništa u usta, nikakve predmete, prste, jer samim time možete dodatno ozlijediti usnu šupljinu i čekati da napadaj prođe, ne sputavati mišićne kontrakcije. Napadaj obično traje dok osoba dođe k svijesti oko 1 minute. Ako napadaj traje dulje od 5 minuta ili ako se napadaji ponavljaju u vremenskom intervalu dulje od 5 minuta, to je baš indikacija da se odmah pozove hitna medicinska pomoć, jer to je već epileptički status. I to treba hitno zbrinjavanje takvog bolesnika. Osim grand mal napadaja, postoji niz drugih kliničkih manifestacija epilepsije. Ja bi se usudila spomenuti žarišne epilepsije koje imaju svoju kliničku prezentaciju koja zapravo na neki način reflektira funkcijsku neuroanatomiju moždane kore. Oni mogu biti karakterizirani kratkotrajnim zagledavanjem, odsutnošću, nekakvim vidom predosjećaja u vidu nelagode, mučnine u želucu, ali nakon toga osoba ima kvalitativni poremećaj svijesti, može se zagledati, mljackati, raditi nesvrsishodne kretnje s rukama, ali pritom da sjedite kraj te osobe u kafiću možda ne bi niti primijetili da ima epileptički napad, a to je tipična klinička prezentacija epilepsije koja je ishodište iz temporalnog, odnosno slijepo-očnog režnja mozga, i isto tako se treba na vrijeme dijagnosticirati i liječiti, bilo medikamentozno ili ako pacijent nakon nekog vremena se vidi da zadovoljava kriterije da ne odgovara dobro na primijenjenu terapiju, tu postoje i neurokirurške metode liječenja. Mi smo do sada u zadnjih 10 godina od kad smo krenuli sa razvojem tog kirurškog liječenja epilepsije napravili oko 300 operacije, što je relativno veliki broj, unatoč tome što je još uvijek ogroman broj ljudi koji bi mogli se kirurški liječiti, ali nisu jednostavno upućeni na kirurško liječenje. Radimo različite resekcije, diskonekcije, stimulacije, dakle uglavnom većinu onih tehnika koje se i u svijetu upotrebljavaju za liječenje epilepsije. Uspjeh je barem 70%, prosječno 70%, što je ogroman uspjeh za liječenje epilepsije. To znači da pacijent koji je imao 30 ili 40 ili 50 godina epilepsiju, nakon takve operacije može biti potpuno bez napada. A sva terapija koju je do sada uzimao nije mu mogla pomoći. Epilepsija je bolest koju dobro dijagnosticiramo. Samo djece godišnje ima 200 novih oboljelih. Velika je sreća što je veliki broj bolesnika jako dobro kontroliran. Što to znači? To znači da terapijom u vidu tableta uspijevamo dovesti do toga da bolesnici nemaju epileptičkih napada. A u konačnici to onda znači da potpuno normalno žive svoje živote, da ono što im se događa u životu nije plod bolesti, nego plod njihovih želja, snova i ambicija, i to je u konačnici mjerilo uspješnog liječenja bilo koje bolesti, pa i epilepsije. Koliko djece ima oboljele od epilepsije? Pa recimo da ih mi godišnje na našu kliniku primimo oko 200 novih. Znači to je značajna brojka gledajući, mislim, u okvirima Republike Hrvatske. A da li su stigmatizirani i kako se stigmatiziraju, mislim, samo hrvatsko ime za epilepsiju, padavica, je kad je čujete, mislim, u svakodnevnom životu, zapravo određuje nešto što bi htjeli izbjeći i s čime ne bi htjeli imati posla. Znate, još uvijek među ljudima vlada potreba da kad vide bolesnika sa padavicom u napadu na cesti, da mu na silu u usta guraju nešto ne bi li spriječili da se uguši, da ne pregrize jezik. Mislim, to spada zapravo u davno napuštene postupke o kojima treba govoriti kao nečem štetnom i lošem. Isto tako doživljavati tu djecu kao nekoga, mislim, ko je manje vrijedan, koje radi svoje padavice zapravo dugogodišnji nevoljnik, je potpuno krivo. Jer u velikoj većini slučajeva riječ je o djeci koja uz terapiju žive najnormalnijim životom, bez ikakvih teškoća, i mi im zapravo stigmatizirajući ih onemogućujemo pravo na normalan život i na punu afirmaciju svih njihovih potencijala.
Pa na ljubičasti dan je općenito poruka da svaku različitost, pogotovo onu koja je proizašla iz bolesti, prigrlimo, a ne odgurnemo. I kao pojedinci kojima se to dogodi, prije ili kasnije svi se od nečega razbolimo, a i kao susjedi, kolege na poslu, prijatelji. Znači treba to prigrliti, treba se s tim suočiti, treba saznati o tome, treba se zapitati što ja mogu učiniti da budem bolja u tome i ne praviti razliku na osnovu toga između ljudi. Različitost je lijepa. Baš kao što su ovi cvjetići koje je izradila draga gospođa Nevenka već po drugi puta. Dakle, hvala vam najljepša jer ćete nam na neki način i vi biti u studiju i pridonijeti upravo opet ono što u svakoj emisiji zapravo govorimo, da je najvažnije imati osjećaj za ljude i da je različitost kvaliteta i da svi zajedno moramo biti jedna lijepa buketa, baš nekakva platforma da izgrađujemo neki bolji, ljepši, sigurniji, u svakom slučaju humaniji svijet. Hvala gospođi Nevenki koja je majka naše gošće, jedne od gošći u današnjoj emisiji, koju zapravo posvećujemo ženama lidericama u paraolimpijskom sportu. Dakle, poštovani dragi gledatelji, imali smo nekoliko i radijskih emisija, imala sam već i reportažu o paratekvandou. Međutim, hajde da sad, kad već govorimo o ženama, vidimo zašto su one snažne, ostvarene, sjajne, zašto one mogu biti uistinu liderice, baš poput muškaraca ili čućete kasnije od njihovih kolega i puno više. Dakle, sa velikim poštovanjem i sa radošću da sam je uspjela dobiti i u studiju je naša draga Martina Peranović iz Hrvatskog paratekvando saveza, glavna trenerica, savjetnica, ali čućete kasnije iz reportaže puno toga. Draga Martina, dobrodošli. Hvala vam. S nama je i Katarina Drmić, jedna od volonterki također iz Hrvatskog paratekvando saveza. Hvala lijepa. Hvala. Radijska emisija je bila sjajna. Dakle, u radijskoj emisiji kad nam je gostovala Martina, gospodin Vlado Požežanec i draga Biba Biserka Sambol, dakle, koja ima sjajne rezultate, onda ste se znali javljati poslije emisije i rekli pa dajte da ih vidimo konkretno i na ekranu, da ih možemo bolje doživjeti. Doživjet ćete ih kasnije u reportaži, a evo, hvala lijepa Katarina. Vi ste također uspješna sportašica, bila odmah da vas predstavim do kraja. Izvolite. Pa ja sam se tekvandom bavila cijelu svoju osnovnu školu i cijelu srednju školu, budući da sam išla u sportsku gimnaziju, pa je nekako jedan od, ajmo reći, uvjeta bio da se bavim sportom. I tu se pred kraj, obično u životu sportaša, dođe do toga da krećemo na fakultet i više manje odlučujemo želimo li se nastaviti baviti sportom, znači u nekom profesionalnom smislu, ili ćemo se posvetiti nečem drugom. Tako sam ja upisala psihologiju, ali evo kroz paratekvando sam našla način da se objedinim. Dakle, taj tekvando i psihologiju. Dakle, završili ste, da neko ne pomisli, gledaj, srednjoškolka nam je sad tu. Srednju školu sam završila, ali studiram psihologiju. Druga godina sam, tako da još malo. Hvala lijepa, ali uistinu zapravo su jako mudri u vašem savezu jer su kod vas objedinili puno tih kvaliteta. Hvala vam lijepa na uvodu, a s nama je, dragi poštovani gledatelji, i draga Marina Drašković, koja je gotovo već suradnica i to stalna suradnica na HRT-u, jer u posljednje vrijeme je stvarno dosta u medijima, u mnogim našim informativnim emisijama i to stvarno sa velikom zaslugom. Dakle, ona je osnivačica, predsjednica i trenerica judo kluba osoba s invaliditetom Fuji. Ako niste gledali prije par dana u Zagrebačkoj panorami reportažu, sigurno ste je vidjeli i upoznali i u drugim medijima. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako zapravo, drage moje, započeti razgovor o paraolimpijskom sportu? Ja bih zapravo htjela da mi govorimo ovdje, jer ste vi to dokazali sa svojim uspjesima, što bi sport trebao biti. Uistinu, podsjećam, poštovani i dragi gledatelji, govorimo često kako osobe koje imaju neku teškoću nas oplemenjuju jer nas podsjećaju što je to zapravo uistinu važno. Daju neke bitne kvalitete. Martina, molim vas,
Dakle, da čujemo što bi to sport trebao biti, pogotovo u paraolimpizmu. Jer vi to zapravo potvrđujete. Pa sam parasport je specifičan po tome što je prvenstveno, barem kod nas, smo posložili takve temelje, da je prvenstveno ta rehabilitacijska i terapijska komponenta. Znači, u biti ovi sportski rezultati su došli kao nekakva nuspojava u tome svemu skupa. Krenulo se od jedne male grupice koja je došla kod nas u centar na rekreaciju i kako imamo regularan tekvando klub, oni su vidjeli naše tekvandoaše kako oni treniraju, vježbaju i htjeli su oni to probati. Mi zapravo našli smo se u neobranom grožđu, nismo ih mogli pustiti, oni bi lupali vreću, udarali bi fokusere, pa kako ćemo ih sad naučiti da se ne ozlijede i zapravo polako smo ih počeli uvoditi u taj svijet tekvandoa. I spontano je došlo do te integracije, inkluzija, zapravo sve se nekako, oni su se sami izborili za sve to skupa i oni su nas naučili, dali su nam temelje na kojima smo mi počeli graditi cijelu ovu priču. Evo i ta priča je jednostavno kroz vrlo kratko razdoblje, kako su oni vidjeli da naši regularni tekvandoaši idu na natjecanja, hoće oni na natjecanja. Pa kako, što da ne bilo natjecanja u paratekvando u Hrvatskoj? Onda smo ipak nekako našli nekakvu varijantu, krenuli su na natjecanja, vrlo brzo je došlo do Europskog prvenstva, gdje je naša Biserka kao prva osoba iz Hrvatske sa intelektualnim teškoćama osvojila brončanu medalju. Naš Zdravko je bio i Vera, oni su bili isto na tom Europskom prvenstvu, oni su osvojili 5. mjesto. I tu je počela ta jedna priča vrhunskog sporta. Ali i dalje je ostala na prvom mjestu ta terapijska i rehabilitacijska i socijalna komponenta koja je možda prva u cijeloj toj priči. I na tome se dalje gradi. Jednostavno nije dobro da se bazira samo na taj vrhunski sport. Vrhunski sport je, da. Znači onaj terapijski dio i rehabilitacijski dio je zapravo baza i smisao svega. Marina, vi to zapravo lijepo dokazujete, evo, pridružite nam se. Evo, mi smo u principu u Fuđiju započeli sa grupicom džudaša koji imaju cerebralnu paralizu. Inače, judo je paraolimpijska grana samo za osobe koje su slabovidne ili ne vide. Tako da u principu judo za cerebralnu paralizu još nije službeno nigdje kao takav klasificiran. I kada smo osnovali tu grupicu, u roku od mjesec dana nam se javilo još 20-ak djece sa različitim drugim vrstama teškoća. Isto kao što je Martina rekla, potpuno spontano je došlo do toga da smo mi nakon mjesec dana rada imali već 2 ili 3 grupice djece sa širokim spektrom teškoća. Od Down sindroma, autizma, intelektualnih teškoća. I naš rad je u principu baziran, mi stvaramo jednu obitelj i obiteljsku priču kroz taj klub. Turnire koje mi organiziramo su interni. Znači, mi ne idemo službeno po natjecanjima i ne razvijamo to u nekom smislu rezultata, nego u potpuno drugom smjeru mi idemo. Ono što je meni od vas sjajno i što je stvarno dragocjeno, poštovani gledatelji, to je da stvarno sa poštovanjem se ide prema svakoj osobi. Prema svakoj osobi koliko ona može dati maksimum u svojim mogućnostima. Dakle, ne idemo na ono što ona ne može, nego ona što ona može. Zato ste mi vi veliki. Jer to je zapravo opomena svima nama. Dakle, da ne gledamo ono na slabosti, nego idemo na afirmaciju onoga što se može. Dakle, ovo što ste vi u paratekvandou zapravo napravili, to ćemo vidjeti u reportažu koliko su oni radosni. Vaši također. Dakle, vama je svako dijete, odnosno osoba koja vam dođe, izazov. Dakle, morate se upoznati sa njima, morate znati što bi ona, kako počinjete raditi? Pa mene uvijek pitaju koja je najvažnija komponenta u našem radu i ja uvijek kažem ljubav. Znači, nama dijete kad dođe u dvoranu, mi već imamo neku formiranu grupicu, naš svaki trening započinje sa grljenjem, maženjem i uspostavljanjem emotivnog kontakta. Jednom kada djeca nama trenerima počnu vjerovati, onda mi njih već lako možemo početi gurati preko njihovih granica u motoričkom smislu, zbog kojeg su oni ovdje došli u prvom planu. Tako da ja bih rekla da je ljubav apsolutno stvar broj 1 ako želiš raditi. Ako želiš rezultate. Ako želiš živjeti ovaj posao. Kao inače, draga psihologinjo, u životu, zar nije tako? Prvo moramo steći povjerenje, nekakvu naklonost, da osjetimo jedni druge, a onda to je nekako temelj. Čini mi se da je duša temelj, a onda sve ostalo je nadogradnja. Izvolite, koja su vaša iskustva? Jer sam vidjela koliko vas vole, koliko vama trče i kako im zapravo ništa nije teško.
Pa upravo to. Mislim da kad uspostavimo taj neki kontakt s njima, da je onda, tek onda sve počinje. Tek onda mi njih možemo, ne znam, ispravljati, tek onda im možemo nešto suflirati, nešto im govoriti, razgovarati u punom smislu s njima, zato što onda oni nama vjeruju. Ne znam, meni kad neko od njih kaže ja tebi vjerujem, meni to znači puno više nego da on, ne znam, savršeno napravi nešto, neki pokret, neku radnju što smo mi zadali. Ili recimo, ne znam, ja osobno radim na tome da uvijek govorim trudite se, uvijek nagrađujemo i taj trud. Ali onda oni kada osjete da se to njihov poštuje, onda prije će se i potruditi na neko viće. Ja vidi me, trudim se i super je što se trudiš. I kad neko napravi nešto super i samo te spontano zagrli nešto, mislim da je to, da od toga puno i mi dobivamo. Jako puno, jer nama se vraća taj osjećaj. I koliko god mi njima damo nekoliko sati svoga vremena tjedno, njima to znači jako puno. A nama, mislim, ne oduzima toliko. Mi se moramo na nekoliko sati možda isključiti iz svojih obaveza i svojih nekih osobnih misli. Ono što smo rekli, obrisati sve granice i biti stvarno prisutni tu, ali oni sve to osjete. I tu se zapravo stvara ta obiteljska atmosfera, što se meni osobno jako svidjelo i mislim da i trenerica Martina i trener Vlado imaju jako velik utjecaj u paratekvando u tome. Jer kad sam ja prvo došla, isto sam došla, ne znam u što sam došla. I tu sam se ja osjećala prihvaćeno, tu njihovu neku malu zajednicu. I onda kada sam sve vidjela to zapravo među njima, to je jedna jako obiteljska atmosfera i teško nekome razumjeti možda tko nije u tome. Ali oni su svi jedna velika obitelj. Zato idemo naučiti što je to paratekvando, idemo upoznati sjajnoga i Krešu, i Bibu, i Zdravka i sve ostale. Evo idemo, na redu je reportaža. Ja imam brončanu medalju, to sam osvojila sad 6. veljače, ne, zapravo 5. veljače na svjetskom prvenstvu u Turskoj, u Antaliji. Kako je bilo? Prekrasno. Prekrasno je bilo i jako mi se svidjelo natjecanje. Bila je jako velika konkurencija, ali ja sam eto uspjela. Zdravko, kakvu si ti medalju osvojio? Ja zajedno treningu osvojio sam 5. mjesto. Trenerica i Vlada trener su meni jako dobri. Jako sam sretan. I voliš trenirati, ovdje nije ti teško? Na kaki uvijek volim trenirati, ja treniram 2 godine. Jeste li proslavili zapravo tvoj uspjeh? Je li bilo uspjeha, grljenja, ljubavi? Je, uvijek volim sve i uvijek ja hvalim i trenerima koji je Martina dobra i Vlada dobar. Uvijek svima zahvaljujem. Ja sam Lan Božo Škravan, treniram paratekvando, aktualni sam europski prvak i osvojio sam 5. mjesto na svjetskom prvenstvu. To nije mala stvar. Koliko ti je zapravo trebalo da ostvariš taj uspjeh? To nije tvoj prvi uspjeh. Nije, znači trenirao sam godinama i godinama i dostigao sam takav uspjeh. Ko ti u svemu tome pomaže? Pomaže mi trener, trenerica, treneri, ostali i jako sam im zahvalan. A i tvoji roditelji isto? Da, i moji roditelji isto. Svima sam jako puno zahvalan. I kakva je proslava nakon toga? Velika je bila proslava. Velika sreća, radost. Onako, otići na svjetsko prvenstvo 16 godina nije mala stvar. A jel ti imaš nekakvu posebnu želju i da ostvariš još nekakvu medalju? Imam. Da? Što? Da. Želim sad obraniti svoje prvo mjesto na europskom prvenstvu za 4 mjeseca. Evo, ja sam Edi Karadžić, došli smo iz Egipta. To je bilo natjecanje u kojem sam uzeo 5. mjesto. Konkurencija je bila dosta jaka, ali trenirali smo i potrudili smo se da bude što bolje i zadovoljni smo sa rezultatima. Vidim da vas je jako puno koji ste došli sa medaljama, to je velika stvar. Pa je. Pa to je sve zbog rada i treninga i
napora koji tu radimo, pa ako ćemo tako nastaviti možda će biti još bolje. Treniraju najmanje 3 puta tjedno, a po potrebi i više. Edi evo sada za pripremni dio za natjecanje, on je svaki dan dolazio iz treninga, što je pohvalno budući da živi 20 km od Zagreba i vlakom putuje svaki dan na trening. Sjajno. Ista stvar se je i sa Bibom našim, i sa Zdravkom, i sa Verom i ostalima. Isto kada treba svaki dan dolazi na trening, ali uglavnom najmanje 3 puta tjedno. Recite mi, jel imate problema sa motivacijom da trče, ili bi oni htjeli samo nešto posebno raditi? S njima problema s motivacijom nema nikakvih. Oni jedva čekaju doći na trening i kad dođu bez pogovora rade što im se kaže, slušaju, treniraju i zato i postižu između ostalog takve uspjehe kakve imaju. Kako vi imate iskustvo, koliko je vaše osobno zadovoljstvo trenirati, odnosno družiti se s njima, jer mi se čini da je to više prijateljski odnos? Pa naravno, da. To je prvenstveno se radi o tom prijateljskom odnosu između nas svih ovdje skupa, a onda tek iza toga dolaze natjecanja i nekakvi rezultati. Vlado, molim vas, najavili smo vas, odnosno vi ste najavili odlazak na prvenstvo, vi ste se u međuvremenu vratili sa medaljama, sa zadovoljstvom, vidjeli smo zapravo dio treninga. Da čujemo sad vaša iskustva, što valja o svemu tome reći da zaokružimo cijelu priču. Pa eto, vratili smo se, kao što sam najavio, bit će uspjeha i bilo je uspjeha. Hrvatski paratekvondo savez je sada objedinjen nastupao. Nastupali su s nama i predstavnici drugih klubova koji su sada i koji će sada ući u Hrvatski paratekvondo savez, jer je tako i donijeta odluka da o paratekvondou vodi brigu Hrvatski paratekvondo savez. Ja ću krenuti od ozada. Evo, naši su se upravo vratili iz Egipta, gdje je u borbama naš Edi uzeo izvrsno 5. mjesto s obzirom na to da trenira svega, evo sad 2 godine, nepune praktički, ozbiljno. Prije toga je nešto radio više malo, ali to je bilo samo rekreativno. S trenerom je bio tamo, s Matijom Sorom, a prije toga smo bili u Turskoj na svjetskom prvenstvu, 8. svjetsko prvenstvo koje je bilo najveće prvenstvo do sada koje je održano i u vrlo jakoj konkurenciji. Tamo smo odradili, evo prvo ću se vratiti na borbe, bio je još jedan dečko Mateo iz Zadra i Edi. Edi je tamo isto tako dobio prvu borbu i kao i sada u Egiptu. U Egiptu je savladao Egipćanina, u Turskoj mladića iz Turske, tako da je to bilo. Osim toga, Edi je bio prošle godine i u Koreji gdje je osvojio brončanu medalju u jakoj konkurenciji gdje je opet Korejca pobjedio. Znači, to je što se tiče borbi, a što se tiče formi, tu smo napravili solidan rezultat. Počet ću od ovuda. Hrvatska je osvojila 4. mjesto na svijetu. Znači, kao takovo mjesto, to je pohvalno jer smo prvi puta nastupali kao Hrvatski paratekvondo savez na jednom svjetskom prvenstvu. I ako na taj način razmišljamo, mi smo jako, jako zadovoljni. S tim što moram se odmah zahvaliti i našim pomoćnicima koji su radili, trenerima, asistentima, konkretno Katarina koja je odradila izvrstan posao u Turskoj, vodeći brigu o natjecateljicama i natjecateljima u tehnikama. I mislim da je Turska pokazala kako ćemo imati vrlo dobre rezultate uskoro. I mislim, nadam se, a osjećam da će biti sada na sljedećem svjetskom prvenstvu kroz 2 godine još bolji rezultat i sada čekamo Europsko prvenstvo koje će biti ove godine. Evo nas, poštovani gledatelji, svi su oni sportski i životni pobjednici. Svaki dan, ali uistinu svaki dan bismo svima njima trebali reći veliko hvala i bravo. Tu smo, što mi možemo učiniti, kakvu podršku vam dati. Evo vidjeli ste, ovaj jedan mladić 20 km putuje. 27 km svaki dan. Dakle, hvala roditeljima. Roditelji su iznimno važni u cijeloj ovoj priči. Dakle, jer oni moraju biti u partnerstvu sa vama. Mnogo puta mi se zna dogoditi da znate komentirati ma joj, od svih egzistencijalnih problema, kuću sad još njega voditi, nemam vremena, to mene puno košta, bolje da je on tu doma, da ga ne izlažem, on je najsigurniji kad je doma i tako. Međutim,
Oni imaju pravo na svoj život, oni imaju pravo svakoga dana rasti u svakom smislu, pogotovo ovako uz sjajne ljude koji u rehabilitacijskom smislu mogu postići jako puno, a onda kad dobiju motiv, kad dobiju osjećaj doma, dakle ovdje smo vidjeli sredine u kojima se djeca s teškoćama uz sport osjećaju kao da su u nekom drugom domu, osjećaju se dobro. Prema tome, toliko je to velika dimenzija da stvarno bi društvo trebalo se malo i bolje organizirati i pomoći puno više nego do sada. Da čujemo, dakle, roditelji su vam partneri, da čujemo kako... Roditelji su vrlo važan aspekt cijele te priče, jer bez podrške roditelja zapravo ne možemo, ta cijela priča ne može opstati. Često dolazi do problema upravo sa roditeljima koji u startu imaju nekakvu drugu predodžbu. Onda kasnije kad dijete samo ili već i odrasla osoba koja ima asistenta, skrbnika ili nešto, kad pokaže nekakve ozbiljnije afinitete, jednostavno zna se dogoditi da prestane podrška s te strane. I to je veliki problem. Zanemaruje se važnost, znači zaboravimo ovu sportsku komponentu, znači socijalna komponenta je tu puno bitnija i te životne kompetencije koje oni dobivaju općenito iz ne samo paratekvondoa nego i svih borilačkih vještina koje uče zapravo jednu metafizičku razinu stavljaju u životu. Znači nije to više samo nekakva filozofija, nego to je drugi način razmišljanja koji daje njima i samopouzdanje. Oni odlaze sa tog treninga puni samopouzdanja. Oni to prenose na sve svoje, u svim svojim životnim aspektima oni drugačije djeluju. Ali tu bi sad htjela samo se nadovezati, jer su i to roditelji često govorili. Rado bismo mi da naše dijete ide negdje, da ih negdje vodimo. Međutim, naši poslodavci nemaju razumijevanja za to. Mi moramo na kraju krajeva i platiti taj benzin, mi moramo imati vremena za to. Dakle, ali opet da ne idemo sad opet na drugu krajnost da su sad i poslodavci samo krivi. I obitelj je ta koja se mora izorganizirati. I obitelj mora biti obitelj. Ne samo uža obitelj, nego i šira obitelj. Dakle, da se zna da 1, 2 ili 3 puta na tjedan, da 1 sat ili sat i pol dajemo nekom svom potrebitom. I tako se treba onda gledati. Dakle, svatko od nas u svakom smislu da pridonese. Kako vi gledate na to? Kakva su vaša iskustva s roditeljima? Pa evo, ja svoje Fuji roditelje zovem Fuji heroji i po meni su ti roditelji zaista heroji u ovoj državi. Nemali broj puta se dogodio da su oni morali cijeli svoj obiteljski raspored pretumbati da bi došli u neko neobičajeno vrijeme, ali mi imamo neku novu aktivnost. Evo, prije nekoliko tjedana smo imali u 10 ujutro jednu aktivnost i bilo mi je potrebno da mi Fran bude na toj konferenciji koju smo organizirali i tata me zove dan ranije, samo da znaš. Imam 3 djece, jedan ne ide u vrtić, druga mala je u školi i Fran ima školu taj dan, a ja radim. Upravo sam zamolio direktora da se izađem s posla i oni su doslovno svu svoju djecu morali strpati u auto da oni dođu u 10 ujutro u Veliku Goricu gdje mi imamo konferenciju. Tako da su po meni roditelji najzaslužniji zato što su njihova djeca u stanju u kakvom danas jesu, a kakvi su mogli biti. Htjela bih, Katarina, čuti kako zapravo započinje trening. Dakle, vi ste rekli za zagrljajima, volimo se i sve i sad pretpostavljam da bi Zdravko htio da se i dalje grli, jer mi je on nekako, čim sam došla, odmah se tako zaletio. Kako ih animirate? Idemo sad malo trčati, idemo se malo razgibavati i tako. Pa na početku upravo to grljenje. Znači to je neizostavno. Oni kad dođu prvo međusobno, onda kad mi dođemo, onda svi, di ste trenerice, di ste, svi po redu kako neko ulazi u dvoranu. I tu počnemo već s pripremama, jer neki od njih recimo ne mogu svi sami zavezati pojas, nešto im treba pomoći i tu onda dok svakog pripremamo za trening. Onda se lijepo oni poredaju, pozdravimo se, naklonimo se i ajmo sad trčanje. Sad postoji problem što ne mogu svi jednako, naravno. I onda imamo takvu šemu da jedni trče po dijelu, znači veći vanjski krug. Ako ne može, taj hoda u unutarnjem krugu. Ali isto tako oni jedni druge potiču. Jer netko tko hoda, ipak želi si biti sa prijateljem koji trči. I onda oni jedni druge zajedno potiču, nekima kojima je možda potrebno malo više motivacije, ili nešto znamo ih primiti za ruku, pa trčimo svi skupa s njima, pa hajde ti ulovi nekoga, pa ti ulovi nekog drugog. I njima je zapravo to sve jako zabavno, ima osjećaj da se zabavljaju, a zagrijavanje se obavi kroz 5 do 10 minuta, jer već
više ili ne mogu. I onda ste se oznojili, jesmo, idemo se samo razgibati. Ne znam, netko je od njih rekao, žao mi je kad idem doma. Da, oni bi uvijek još. I uvijek bi, ne znam, na kraju treninga ako vole pokazati što su oni sada to naučili. I ajde me samo malo pogledaj, I kad se pozdravimo i za kraj treninga, često se dogodi da netko pita hajde me još samo malo pogledaj, hajde me još samo. I zapravo dosta i produljimo to za, ne znam, 5-10 minuta, ali samo na njihovu inicijativu. Znači, ne treba ih stvarno tjerati, ajmo sada raditi, idemo. Motivacije nekada i treba, ali ništa to nije da mi moramo imati ogromnu ulogu u tome, jer zapravo oni nas motiviraju. Ali sad kad ste ovo lijepo rekli, evo podsjećam, poštovani gledatelji, kako svakodnevno s vama surađujem, da ste mnogi rekli kad je naše dijete ovako puno samopouzdanja i kad je radosno na bilo koji uspjeh, onda to dijete zapravo zbližava cijelu obitelj. Mi možda imamo i nekakve loše odnose i postajemo možda pritisnuti teškoćama, životnim teškoćama, postajemo nefunkcionalna obitelj. Ali skrbiti o tom djetetu i radovati se tom djetetu, to nam je ipak zajedničko. Dakle, to dijete opet zbližava i ozdravljuje obitelj. Idemo sad pogledati malo Fuji klub, pa onda vraćamo se razgovarati kako zapravo cijelo društvo još treba pripomoći, kako se financiraju ovi klubovi, kakvo je nestrpljenje, koliko je problema, koliko je tisuće upitnika prije nego što se ide na neko prvenstvo. A opet, odgovori se nalaze u tome što je prioritet u ovome društvu. Uvijek govorimo da su to djeca, pogotovo djeca s teškoćom. Na kraju krajeva i konvencija o pravima osoba s invaliditetom nam to omogućuje, međutim, zašto se ne ostvaruje? Idemo pogledati reportažu o Fuji klubu. Na prvom treningu Vito i Laura zaljubili su se u judo. U tom su sportu pronašli sve što im treba. Ovo za mene stvarno jako puno znači u životu, zbog novih prijateljstava, a i zbog same rekreacije i nekakvog socijaliziranja sa drugom djecom. Rade s nama kao sa svojim kolegama, ne rade razliku, stalno dobivam savjete iz tehnike. Kada je odlučila osnovati klub, Marina nije znala da će judo pobuditi toliko zanimanje djece s teškoćama. Treninzi su prilagođeni različitim potrebama djece. Imamo judo za djecu sa cerebralnom paralizom, sa Down sindromom, sa djecom koji imaju autizam, različite vrste intelektualnih teškoća. Posebno su ponosni na rezultate koje postižu. Manji ili veći, njima su iznimno važni. Pojedinci su uspjeli prohodati, znači samostalno su počeli hodati 5, 10, 15 metara, što prije nisu bili u mogućnosti. Samo to je jako dobar pokazatelj da dobro radimo i da se zapravo ostvaruje veliki napredak. Trening na kojem se ne oznojim, barem malo nije dobar trening, a takvih nije bilo do sad. Od početka djelovanja klub surađuje sa stručnjacima, a treneri se dodatno educiraju za rad s djecom s teškoćama. Konkretno idemo na prekvalifikaciju za fizioterapeutskog tehničara i u klubu imamo i radnog terapeuta i kineziterapeuta i doktora. Sve vam je to onda lakše kada imate takve ljude oko sebe koji vas podržavaju i daju vam nekakve smjernice kako da budete bolji u tom svom radu. Prošle godine klub je osvojio prestižnu nagradu Europske komisije za sportsku inkluziju. Ipak najvećim priznanjem smatraju osmijehe na licima djece. Opet se vraćamo smješku za sve, pogotovo prema našim divnim sportašima, paraolimpijcima. Da čujem, partnerstvo je jako, jako važno. Vi možete biti fenomenalni, vi možete imati puno znanja, puno iskrenih emocija, htjenja, međutim, ako nemate partnere koji bi vam u tome pomogli, malo biste mogli. Tako je. Naš najveći partner je judo klub Pinky, zato što mi treniramo u njihovoj dvorani još uvijek. I od samog početka mi smo uključili djecu iz tog kluba koje nemaju nikakvu vrstu teškoća u naš rad. I po meni to je prava inkluzija. To je po meni najveća vrijednost našeg projekta i našeg kluba. Upravo prilog koji ste prikazali ste vidjeli
punu dvoranu djece i na prvu su svi na koljenima i vi ne primjećujete tko ima invaliditet, tko nema invaliditet. I to je ono što je bitno. Oni su se postali zaista prijatelji. Meni je genijalno kad moji klinci koji nemaju teškoće već znaju kada dijete koje ima cerebralnu paralizu, kako ne smije sjediti, kako ne smije hodati, na što mora paziti. Oni njima doslovno, oni ih oblače, pomažu im da hodaju. Na kraju krajeva oni na kraju treninga njih uzmu svaki pod jednu ruku i oni vježbaju hodanje. Ne čak hodanje na nogama, mi vježbamo i hodanje na rukama. Jer pola te djece koje imaju cerebralnu paralizu ne mogu hodati na svojim nogama, onda smo mi sve to okrenuli, ajmo mi to upside down i onda oni njih dignu i asistiraju im. Znači tu se stvaraju takva prijateljstva koje bi po meni trebala biti standard. I to je ono što mi promičemo i to je stvar koju ja želim prvo u gradu Velika Gorica najviše naglasiti, a onda prenijeti na cijelu Hrvatsku. I upravo zbog te naše inkluzije smo prošle godine dobili nagradu Europske komisije za inkluziju sportom. I to je baš bilo jedno prekrasno priznanje koje nam je dalo potvrdu da ono što radimo je zaista kvalitetno i bitno. I upravo nam Europska komisija nas od 11. mjeseca do danas non stop promiče i preko svojih društvenih mreža i promiču tu inkluziju. Znači inkluzija djece s teškoćama i djece bez teškoća. Sad moram, prije nego što počnemo razgovarati o paratekvandou, moram se sad sjetiti jednog velikog imena sa velikim poštovanjem, isto sa iznimnim uspjesima našeg dragog Mihovilu Španju. Jer tko zna koliko je malih, dragih, prekrasnih sada u vašem klubu ili u paratekvandou koji mogu postati Mihovili Španja, zar ne? Samo treba podrška društva. Znači, kada je bila dodjela nagrada u Briselu, Mihovil Španja je bio pozvan kao gost. I kada je došao, on je prvo sjeo za naš stol, ali vidio Croatia. I mi smo se tad upoznali prvi puta. Ja sam mu ukratko ispričala o klubu. Nakon 5 minuta svi ljudi koji su dolazili do nas, Mihovil mi pričao kako Fuji dobro radi i predstavljao je naš klub. Tako da smo se zaista sprijateljili u Briselu. I to je prava inkluzija, to je poanta svega. Dragi moji, paratekvando, čuli smo u ovoj reportaži, vidjeli smo, imate toliko puno uspjeha. Što još vama treba? Kako biste vi još sa puno više mira, sigurnosti i zapravo vjerodostojnost ste već opravdali. Što još vama konkretno treba da bi dobili sve ono što trebate? Treba nam jako puno. Mi smo sada u puno boljoj poziciji nego što smo bili u početku, jer ipak od kako je osnovan Hrvatski paratekvando savez, dobili smo i potporu Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Međutim, ta potpora se odnosi samo na vrhunske sportaše. Da bi cijela ova priča opstala i da bi mi stvorili i nove vrhunske sportaše, znači tu trebamo ipak malo i neke druge vidove potpore. Do sad smo se jako puno bavili birokracijom, pa nismo uspjeli raditi na tom dijelu, ali evo to sada dolazi na red, nadam se. Trebamo, evo recimo konkretno Edi koji putuje 27 km iz Leduća, do sada je imao sponzora koji mu je plaćao tu kartu, ali nažalost taj dio mu ne pokriva Hrvatski paraolimpijski odbor, znači dolaske na treninge, samo odlaske na vrhunska natjecanja. Put od Leduća do Zagreba, mjesečna karta, mislim da je 450 kuna, što nije baš mali trošak s obzirom da je i obiteljska situacija kod njih takva kakva je. Znači, to nije mali trošak. To je jedan slučaj koji je ovako, a u biti imamo još takvih slučajeva u klubu. Kod nas je članarina dobrovoljna, znači u biti ko može dati članarinu, daje članarinu kao potporu klubu, znači članarina nije uvjet, jel? Nažalost moramo naplaćivati tu članarinu jer imamo velike i režijske troškove i cijela ova priča konstantno teško je pokrpati sve te rupe. Jel? Vi zapravo tražite sustav. Vi tražite sustav koji bi vama kao temelj omogućio da radite po propisima, u zakonskoj regulativi sve onako kako treba. Upravo tako, jer mi da nemamo naše volontere, ja ne znam kako bi cijela ova priča opstala. Zato moram posebno pohvaliti Katarinu. Imamo još volonterke, evo Katarina i Helena su trenutno naše najistaknutije, koji su uzele zapravo liderski su preuzele veliki dio toga na sebe, okupile su i nove volonterke i paze da se to sve odvija bez nekakvih trzavica, da cijela ta priča ide. Imate i trenere, molim vas, njih spomenite koliko je vas? Imamo i trenere, imamo 5 trenera, znači svi treneri imaju stručnu spremu sukladno zakonu o sportu. Imamo sociologe, defektologe, odnosno kako se sad to
rehabilitatore, jel? Da. Psihologe, psihijatre. Znači imamo Sve cijeli stručnjake jedan zapravo. stručni tim koji može pokriti znači, sve aspekte. Znači ne samo onaj sportski aspekt, nego mi smo tu za sve njih. Mi smo tu kao obitelj. Ako nekom treba naći posao, mi ćemo znači dati sve od sebe. Trenutno smo u fazi da tražimo posao jednom našem članu. Znači sve naše resurse ćemo u taj dio. Ako neko treba pomoć u školi, jer evo ima recimo malo problema s matematikom, onda ćemo se pozabaviti njegovom matematikom. Znači od 0 do 24 mi zapravo funkcioniramo kao obitelj. Bez obzira što je taj trening 2 sata na dan, znači mi smo i svih ovih ostalih 22 sata zajedno. Evo. Idemo sad vidjeti, prije nego što nam emisija prođe, što, dragi gospodin direktor Hrvatskog paratekvando saveza kaže o svojim lidericama, o dragoj Martini, Katarini i svim ostalim volonterkama. Idemo čuti koliko je snaga u tim ženama lidericama, jer ističe mi muškarci nisam siguran da bismo mi to uspjeli, a pogotovo tako uspješno ostvariti. Pa eto, Martina Peranović, to je njezino ime i prezime. Sada gdje se nalazimo, ovaj cijeli prostor i svega ovog što imamo sada ne bi bilo da nije bilo Martine. Ona je bila idejni vođa, još uvijek je idejni vođa i vodi nas jako dobro u svemu ovomu. Mi je slijedimo. Zadovoljni smo svi, počevši od natjecatelja, počevši od nas koji neku ulogu vršimo drugu u toj cijeloj organizaciji. I ono što mnogima nedostaje, počevši i razmišljajući o trenerima, kao trenerica, kao osoba koja je provela noći za kompjutorom, proučavajući ove naše zakone, ove naše pravilnike o natjecanjima, o borbama, o svemu, mislim da bi to vrlo teško odradio ja, na primjer. Jer ja ne bi to mogao, a i netko sličan meni to bi vrlo teško odradio. Ona se snašla izvrsno u svemu tome. Osim toga radi i vodi treninge. Radi s osobama s invaliditetom, radi s osobama u redovnim treninzima. Znači, kao žena, ako sad razmišljamo na taj način, ona je napravila nešto što, pa, eto, vraćam se na početak. Kad je trebalo ovo sve raditi, em je gletala zidove, em je čistila, em je uređivala cijeli prostor da bi se poslije sve nastavilo sa svim tim pravilnicima, kao što sam spomenuo, sa svim ostalim. Znači, nije joj lako bilo. Osim toga ima djecu, voditi brigu o svojoj djeci još, gdje je bilo sve to uskladiti vrlo teško. Moramo reći da je 4 djece u pitanju. Četvero djece u pitanju, tako je. I ona je uskladila to sve i ne znam ja kako bih rekao, ali ponavljam, ovo sve što je ona napravila je vrlo, vrlo teško napraviti. Pogotovo, recimo, muška osoba ne bi se snašla u tome svemu, toliko koliko je ona uspjela. I nemam drugo što reći nego samo pohvalu. A kako drugčije kad žena ima rezultate. Lijepo je zapravo raditi u sredinu gdje priznaju vaš uspjeh i sa poštovanjem se odnose. Pa moram se zahvaliti sada Vladi na ovim riječima, ugodno me je iznenadio. Pa da, zapravo lijepo je, evo dok me niste pozvali u emisiju, uopće nisam shvatila svoju poziciju jer mi je to sve nekako bilo podnormalno. A onda sam vidjela da zapravo funkcioniram u nekakvom muškom svijetu i da su sve to muškarci oko mene i da oni mene u biti slijede, da slijede jednu ženu, jel? Malo mi je postalo to sve ovo zapravo simpatično. Da, ali vi ste vjerodostojni na djelu. Dakle, vi niste u pričama, nego ste uistinu sve ovo što je dragi gospodin Vlado rekao. Dakle, poštovani gledatelji, mi smo pri samom kraju emisije i ja ću zapravo odjevu prepustiti mojim dragim gošćama. Dakle, Martinu smo sad čuli. Što biste vi poručili možda i nekim svojim vršnjacima koji su također na fakultetu, koliko će oni dobiti ako se odluče na volontiranje? Pa ne znam, svi kaže da na nama svijet ostaje, pa ako želimo se o svemu ovome što, ajmo reći da dosta negativno kao kolektiv možda razmišljamo, pa ako itko želi malo neke pozitive u svom životu i da počnemo kretati cijelo društvo na bolje, na pozitivnije, neka se uključi nešto ovako. Znači, mi imamo tu svoj paratekvando, postoji judo i to u Zagrebu i u Velikoj Gorici. Znači, bilo gdje da je netko,
ima priliku i samo neka se malo aktivira. Hvala lijepa i kažu mi pola minute. Pola minute. Marina, vaše su, izvolite. Taman, evo ja smatram da inkluzija ne bi trebala biti neki program na papiru, već da se inkluzija treba živjeti. A naša deviza je stvaranjem prijateljstva živimo inkluziju. Stvaranje prijateljstva košta 0 kuna. Ali društvo treba omogućiti da se spoje ta djeca na jednom mjestu. A društvo, to smo svi mi. Dakle, moramo se, poštovani dragi gledatelji, naučiti voljeti, poštovati različitosti i reći danas sam tu radi tebe i imati otvoreno srce i smiješak za sve. Hvala vam lijepa, iskrene čestitke na svim uspjesima. Sad se idemo razgovarati što i kako i dalje još više surađivati, a to i vama od sveg srca preporučujemo sve mi. Svako vam dobro i poštovanje. Prometejevski otkrivamo tajanstvenu moć prirode. Oslikavamo našu drevnu povijest. Približavamo moć bliskog i dalekog svemira. Razotkrivamo misterij gena, mapiranja zvijezda. Beskompromisno propitujemo ideje onkraj znanosti. Generacije naših urednika i autora kroz pola stoljeća stvaraju najbolje obrazovne i znanstvene emisije i serije. Od tada do danas, Znanost s potpisom Hrvatske televizije program je kojemu vjerujete, jer mi to radimo bolje od drugih.